Nepopravljivo, nepopravljivo sam lud za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama. Monday, ponedjeljak. Ponedjeljak. Tuesday, utorak. Utorak. Wednesday, srijeda. Srijeda. Thursday, četvrtak. Četvrtak. Friday, petak. Petak. Saturday, subota. Subota. Sunday, nedjelja. Nedjelja. January, siječanj. Siječanj. February, veljača. Veljača. March, ožujak. Ožujak. April, travanj. Travanj. May, svibanj. Svibanj. June, lipanj. Lipanj. July, srpanj. Srpanj. August, kolovoz. Kolovoz. September, rujan. Rujan. October, listopad. Listopad. November, studeni. Studeni. December, prosinac. Prosinac. What time is it? Koliko je sati? Koliko je sati? It is 9 o'clock. Sada je 9 sati. Sada je 9 sati. 4:30. 4:30. 4:30. 7:15. 7:15. 7:15. 1:45. 15 do 1. 15 do 1. 20 minutes past 5. 5:20. 5:20. Noon, podne. Podne. Midnight, ponoć. Ponoć. Today, danas. Danas. Tomorrow, sutra. Sutra. Yesterday, jučer. Jučer. Nepopravljivo, nepopravljivo sam lud za tvojim telom, tvojim usnama. Nepopravljivo, nepopravljivo sam tvoj, noćas umro bih na tvojim rukama.